za špijunažu, potpuno neosnovana, tipična stalinistička, otišao do Tita i Tito je onda kazao i poručio pokrližili i izravno Tuđmanu ne pakovati. I tako sam mjesto 15 do 20 godina robije bio osuđen na 2 godine robije. Upravitelj kazamata u Staroj Gradiški bio Stevo Grbić, prema Brunovom svjedočenju u listu Nova Hrvatska, posebno okrutan prema političkim zatvorenicima. I sam Bruno preživio jedan pokušaj ubojstva, i to pukom srećom, no tada izvršitelj nije bio plaćeni udbin ubojica, već običan kriminalac, nevičan takvim zadaćama. Nakon što je izdržao takozvanu ulaznu karantenu, otprilike nije 20 dana, on je tada premješten na drugi odjel u najnižu kategoriju zatvorenika, skupinu C, a određeno mu je radno mjesto na pilani u popodnevnoj smjeni, u drugoj smjeni. To znači on je dobio praktično najteži posao, posao koji se radio i po nevremenu, po velikim hladnoćama i po kiši, tako da je, jako je to relativno bilo kratko, to je bilo negdje praktično od kolovoza do prosinca iste godine, 73. godine, Bruno ipak osjetio što znači Stara Gradiška. Za svakog čovjeka je zatvor bio veliki izazov. Prvo što svi oni koji su došli ovdje dolazili su jedne surove uvjete, gdje svaki čovjek je morao pokazati koliko je snažan i duhovno i moralno. Stotine situacija je bilo gdje se čovjek mora uspraviti i ostati ponosan. Po izlasku s robije Bruno je obilježen. Posla nema, niti mu se može nadati. Udbaši su mu stalno za petama, pa odlazi u zavičaj. Tamo jedino može malo slobodnije disati. Mora biti oprezan da u nepriliku ne uvuče svoje prijatelje, jer su premetačine sasvim obična pojava. Mora skrivati i svoje bilješke, i svoje dokumente, i svoje knjige. Zna da udba samo čeka jedan krivi korak, pa da ga opet baci u tamnicu, ali na duže vrijeme. Ostaje gotovo sam. U ljeti godine 1985. odlazi u Dubrovnik. Iznenada ga na Stradunu, u pol bijela dana, napada grupa nepoznatih. Milicionar sa strane stoji i gleda. Bruno ostaje ležati u lokvi krvi. Taj ga je događaj uvjerio da mu je život i fizički ugrožen, pa odlučuje otići. U svojim bijegu u inozemstvo se tada spasio od daljih progona, ali u biti njega i dalje nastavila progoniti jugoslavenska policija. Ubrzo nakon što je otišao u inozemstvo, stigao je do Londona gdje će 1975. i 76. objavljivati svoje tekstove, uglavnom tekstove iz one problematike koje je objavljivao i ovdje u Hrvatskom književnom listu, u Hrvatskom tjedniku i drugim glasilima, objavljivati i u Hrvatskoj i u Novoj Hrvatskoj u Londonu, a zatim će objavljivati i u drugim hrvatskim emigrantskim glasilima kao što je Hrvatska revija, Hrvatska borba, Hrvatski tjednik Danica, pa zatim u Hrvatskom listu koji je Bruno zapravo nešto prije svoje smrti pokrenuo zajedno sa svojim prijateljima, sa nekim svojim prijateljima u Mainzu. Hrvatska emigracija očekivala nekoga iz domovine tko bi bio tako vrijedan da bi ujedinio tu razjedinjenu hrvatsku političku emigraciju koja je bila rascjepkana. I pojavom Bruna Bušića sigurno da su te želje bile ispunjene. To se i pokazalo na prvim izborima u Hrvatskom narodnom vijeću gdje on odnio pobjedu kao sa najviše glasova. Prvi posao koji on radio kod mene je bio u Croatia Berichte smo ga učlanili. Bio je ne baš volja raditi, ali je pristao na koncu. I onda Croatia Berichte su bile naše hrvatske novine na njemačkom jeziku. Tu je objavljena jedna njegova deklaracija i naravski da je sa ovim došao u sukob već sa Njemcima. Njemcima to nije bilo drago što se objavilo. On je onda još u idućem broju objavio još pravosuđe nepravedno u Jugoslaviji koje je proganjalo Hrvate. To je isto objavljeno ovdje.
od Bruna Bušića. Uslijedio je sljedeći članak, gubici, demografski gubici Hrvata u Jugoslaviji, koji je zainteresirao njemačko čitateljstvo. Ali on je imao drugoga teškoće poslije. Dakle, radio je 4-5 članaka i objavio u hrvatskim brihtama. Godine 1977. Bruno Bušić učlanjuje se u Hrvatsko narodno vijeće. Nije vjerovao u takozvane krovne udruge, jer se najčešće događalo da krov skrene u jednom pravcu, a svaki zid odluta svojim smjerom. No na izborima je dobio najviše glasova i bio postavljen za pročelnika promidžbe. Na novoj zadaći Bruno zahtjeva što više tekstova prevedenih na francuski, njemački, španjolski i engleski, jer želi djelovati i na javnom mnijenju. Pogotovo želi da se zna istina o hrvatskoj borbi, zločinačkim metodama Jugoslavije i povezanosti domicilnih tajnih policija s jugoslavenskom UDBA. Naime, tih su godina učestala smaknuća hrvatskih emigranata aktivnih u pokretu za slobodu Hrvatske. Uz takav pritisak, nemoguće je ostvarenje osnovnog Brunovog nauma, pomirenje svih Hrvata, odnosno ustaških i partizanskih sinova, a samo jedinstvenost omogućava uspješnu borbu za slobodu domovine. Bušić je uvjeren da se do slobode može doći jedino borbom. Borbu mora povesti domovinska Hrvatska, kako bi se iseljena Hrvatska mogla priključiti ljudstvom, materijalnom pomoći i lobiranju. Zato iseljena Hrvatska mora biti jedinstvena i vjerodostojna. Koncem te godine odlazi u Švarcvald na snimanje nekih scena za film Hrvati, teroristi ili borci za slobodu. Kao promatrača, slučajno ga zahvaća objektiv kamere, a kako jedini nije bio maskiran, beogradska UDBA odmah alarmira njemačku vladu. Reakcija je munjevita. Brunu Bušiću zabranjen je ulazak u Saveznu Republiku Njemačku. Bio je još mlad i nedovoljno iskusan, tako da je znao potpadati i pod neke utjece ekstremnih naših predstavnika u emigraciji, što nije bilo pametno, jer je zapravo režim, komunistički režim Zagreba, Beograda, UDBA igrala na to da Hrvate prikazi nadalje kao fašiste, kao teroriste. Tako da sam ja Bruni najprije i pisao u tom smislu da zapravo to komunistički režim želi da Hrvate prikazuje tako da ih kompromitira i izolira u tom i takvom svijetu. Kasnije sam, kad sam osjetio da treba na toj ideji pomirbe i stvaranja jednog nacionalno-revolucionarnog pokreta, da se približava vrijeme kad će se stvari rješavati. Tada sam se sastao s njime i ilegalno u inozemstvu i rekao mu to i Bruno Bušić je shvatio. U listopadu iste godine Bruno se vraća u Pariz. Priprema se za novi sabor Hrvatskog narodnog vijeća u Amsterdamu. Posla je mnogo, a vremena malo. Stalno se susreće s novim i novim ljudima. Stalno ga netko traži i treba. U noći, 16. listopada, Bruno Bušić imao je sastanak sa smrću. Ali ne mirnom i dostojanstvenom, već svirepom i izdajničkom. Bruno Bušić sigurno spada među najveće sinove hrvatskog naroda. Njegov život svjetiljka je na dugom putu borbe za hrvatsku samobitnost. Ali ne samo u prošlosti, već i za budućnost. Djelo ovog velikog sina hrvatske domovine tek treba približiti mladim naraštajima. O tomu brine zaklada Ante Bruno Bušić. Do godišnjice ubojstva 16. listopada 1999. godine sigurno ćemo kosti prenesti da će konačno Bruno počivati u svojoj domovini na Mirogoju. Nakon toga ćemo sabrana djela izdati i s tim neće završiti posao zaklade Bruna Bušića. Postoje još dvije stvari koje bi ja rekao da su kod Bruna uvijek bila ideja vodilja. Jedno su hrvatski branitelji. Posebno oni branitelji koji su nosili njegovo ime,
A ne zaboravimo da ih je preko 100 poginulo i ostalo je jako puno djece, pa ćemo pokušati kroz onaj drugi dio, a taj drugi dio zovemo, usmjeriti, pomoći im da se usmjere ka intelektualno. Kroz studije, kroz posebne izobrazbe, tu djecu palih branitelja, da im to bude jedan mali znak zahvalnosti za njihove roditelje što su učinili. Evo, Bruno se ovih dana, zapravo njegovo tijelo, vraća se u domovinu. Vraćeno je, došlo je tu, međutim njegov duh ostaje i dalje živ. To što se Bruno mogao vratiti, dokaz je svih onih povijesnih promjena koje smo sa Hrvatskom doživjeli. Prema tome, žao mi je što nije mogu sam doživjeti kao i mnogi drugi, ali to je pobjeda tih ideje za koju je i dao svoj mladi život. Bruno se nikada nije iznevjerio svojoj Hrvatskoj. Zato ovaj spomen prigodom 21. obljetnice smrti, kada će njegovo tijelo primiti hrvatska gruda, završavamo njegovom pjesmom Stavljam ruku na Hrvatsku. Stavljam ruku na Hrvatsku i kunem se da neću nikada uzalud napisati njeno ime. Ako vidite da sam se iznevjerio Hrvatskoj i njenom narodu, odsjecite mi ruku. Sad kad te više nema, mnogi suze liju, tiranin diže čašu i na tvoj račun svi piju. Na oružje ti si rekao mnogima toliko puta, zbog tog te sliste živi skinula ta udba ljuta. Da padava nama suze kad tebe više nema, na oružje treba poći i skinuti glave sredan.